Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario, ja sam vlasnik Aure Centra za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. Ono što ću vam danas pokazati biti će prvi puta uživo liječenje tegoba u vratu i vratnoj kralježnici. I to je nešto što ja preko 20 godina radim sa mojim pacijentima i trenutačno u ordinaciji imamo najmoderniju svjetsku aparaturu za liječenje ovakvih vrsta oboljenja. I za sve one koji mene prate naravno dugo vremena na društvenim mrežama, upravo želim pokazati kako stručno vođeno medicinsko liječenje sa najmodernijim svjetskim metodama olakšava tegobe u vašem vratu i vratnoj kralježnici. Jer veliki broj osoba upravo pati od ovih tegoba i ja ću vam danas pokazati koje se metode naravno rade kod mene u ordinaciji i što mi je bitno za naglasiti. Najčešće jedna terapijska metoda, odnosno jedno terapijsko liječenje u jednom danu traje otprilike oko 45 minuta ovdje kod mene u ordinaciji. Dakle, mi danas nećemo raditi 45-minutni video, međutim pokazat ću vam kako i koje su te terapijske procedure koje vama uspješno rješavaju tegobe u vratu i vratnoj kralježnici i kako i na koji način ja uspijevam daleko najteže oblike problema u vratu i vratnoj kralježnici upravo riješiti. Jer kod mene kad pacijenti dođu, najčešće dolaze u najtežim kroničnim oboljenjima i moja upravo uska specijalnost tretiranje i liječenje najtežih pacijenata i najtežih oboljenja i zato upravo sa najmodernijim svjetskim metodama ja pružam šansu praktično svakoj osobi ili velikoj većini naravno mojih pacijenata da se vrate normalnom načinu života i normalnom funkcioniranju. Zato htio bih vam još naglasiti, dakle, nekoliko terapijskih procedura nam se uvijek rade i ono što najmoderniji svjetski aparati imaju u najmodernijim oblicima je nešto što se nazivaju sukcijske elektroterapijske procedure, nešto što nam se zove magnetoterapijske procedure, treće će nam biti nešto što se nazivaju ultrazvučne terapijske procedure i zadnje što ću vam pokazati bit će laserske procedure upravo za liječenje ovih vrsta tegoba. Zato malo me popratite, pokazat ćemo na našoj dragoj Sandri kako i na koji način se upravo tretiraju bolesti u vratu i vratnoj kralježnici. Prva terapijska procedura koju ću vam ja danas pokazati biti će nešto što se naziva sukcijske elektroterapijske procedure. Za sve osobe koje imaju tegobe u vratu i vratnoj kralježnici, oni najčešće imaju simptome koji se vežu u smislu glavobolja, vrtoglavica, omaglica, od vratnog dijela kralježnice, dakle prema glavi i kasnije prema sljepočnicama. Izuzetno veliki broj osoba ima bolove, utrnutost koji nam se širi, dakle, od vrata prema ramenima, idu do, dakle, niz ruke i onim najtežim oblicima bolesti, vi koji imate tegobe u vratnoj kralježnici, imat ćete upravo osjećaj bolova, utrnutosti i žarenja koji putuje skroz dolje prema prstima šake. Prva terapijska procedura, rekli smo da se naziva sukcijska elektroterapijska procedura. Prvo ćemo napraviti, stavit ćemo nekakve oblike dakle, terapijskih procedura ovdje u vrat, u vratnu kralježnicu. Idemo sa 4 specijalne elektrode, njih stavimo na vrat i oni kao takve će nama omogućiti adekvatno zapravo tretiranje i liječenje svega ovoga što mi imamo u smislu problema u vratu i vratnoj kralježnici. Danas ćemo sad malo samo pokazati možda jednu minutu upravo elektroterapijskih procedura. Oni najčešće kao takvi se rade puno duže. Idemo uključiti aparat. Ono što ćemo sada vidjeti biti će upravo kako elektroterapijske procedure djeluju na vrat i na vratnu kralježnicu. Vi možete nam sad reći kako se vi osjećate u smislu toga kad osjećate vibracije i trnjenje u vratu i vratnoj kralježnici. Osjećam se loše. Zatim mi se u glavi. Dobro. Da li osjećate sad nikakve trnice u vratu i vratnoj kralježnici? Da, ovako osjećam trnice. Dobro. Ugodno se šire. Ono što želim svima reći, dakle, posebne vrste tih elektroterapijskih procedura, one izuzetno dobro dakle, djeluju na rješavanje upala, prije svega kada govorimo o vratu i vratnoj kralježnici, u smislu smanjivanja upala u živcu, a kasnije svega onoga što nas muči.
Dakle, sve ove elektroterapijske procedure se nazivaju dakle sukcijske elektroterapijske procedure i koje se najčešće u kombinaciji ovdje kod mene, naravno u mojoj praksi, rade između 10 i 20 minuta po jednom segmentu oboljenja. Dakle, vi ukoliko imate problema u vratu i da se vama tegobe šire otprilike do ramena, mi ćemo ovaj dio segmenta odrađivati sa ovim sukcijskim elektroterapijskim procedurama. Međutim, ukoliko se vaše tegobe šire prema ramenima i dole prema rukama, onda ćemo mi naravno sve ove terapijske procedure širiti dole, ne bili čim prije naravno riješili vaše vrste tegoba. Ovo je prva dakle procedura, rekli smo da se naziva sukcijske elektroterapijske procedure. Druga terapijska metoda koju ću vam danas pokazati je nešto što se naziva magnetoterapijske dakle, metode. Ono što se nama događa, mi ovdje imamo dva aplikatora sa magnetnim poljima. Između ove ploče i druge ploče nam se stvara nešto što mi zovemo magnetno polje. I po svim dakle, kliničkim istraživanjima, studijima, magnetna polja vama pomažu olakšavanju vaših tegoba u vratu i vratnoj kralježnici, naravno i puno drugih oboljenja. Dakle, stvara se specijalno magnetno polje koje ulazi vama u vrat i vratnu kralježnicu i ove terapijske procedure najčešće traju od 20 do 30 minuta. Isto tako bitno nam je dakle, rješavati upalu najčešće vrata, vratnih dakle, živaca koji izlaze iz vratne kralježnice i vi kao takvi jednu od tih terapijskih procedura ćete dobiti, dakle koja se naziva magnetoterapija. Sljedeća terapijska metoda koju ja koristim u ordinaciji je nešto što se naziva ultrazvučne terapije. I ovo što vidite ovdje, to je najmoderniji svjetski ultrazvučni aparat koji se naziva Hands Free Sona aparat, odnosno ultrazvučni aparat bezkontaktni, gdje ja kao dakle, medicinski djelatnik dođem i našim pacijentima koji imaju problema dakle, sa vratom i vratnom kralježnicom stavim određenu terapijsku proceduru prvo sa lijeve strane vrata, pa onda po potrebi se stave i sa desne strane vrata. Jer vi koji imate tegoba u vratu i vratnoj kralježnici, najčešće će vaše tegobe ići u jednu ruku ili u drugu ruku. Ukoliko ste slučajno u onom broju osoba koji su nažalost u puno gore situaciji, vaše tegobe, rekli smo, u smislu i bolova, i utrnutosti, i žarenja, i peckanja, i slabosti, vama putuju niz ruke. I danas ćemo reći da naša pacijentica ima probleme sa lijeve strane vrata i vratne kralježnice i mi sad obavezno moramo tretirati upravo ovaj dio vratne kralježnice i malo ovdje pored gdje su upravo izlazišta ovih živaca koji izlaze iz vrata i nama se kasnije granaju u ruke. Ove terapijske procedure kao takve najčešće traju otprilike od 3 do 5 minuta ovisno po segmentu koji radimo. I vi ukoliko imate naravno tegobe u vratu, imat ćete jednu ultrazvučnu elektroterapijsku proceduru u vratnoj kralježnici, a kasnije ćemo po potrebi isto tako širiti ovdje prema ramenima, prema lobaticama i sl. Kažem, te terapijske procedure su iznimno, iznimno dobre i sa određenim brojem terapija vaša oboljenje itekako slabi i na kraju krajeva upravo ćemo uspjeti naravno riješiti vaše oboljenje. Zadnja terapijska metoda koju ću vam pokazati je nešto što se naziva laser. I upravo sa laserskim metodama osobno naš pacijent i ja moramo koristiti specijalne vrste naočala jer mi sa laserom ozračujemo upaljeno područje našega najčešće živca u vratu i vratnoj kralježnici. I ono što pacijenti imaju najčešće su ti izlazišta živaca otprilike ovdje i sa jedne i sa druge strane i vi ako imate tegobe u vratu i vratnoj kralježnici vama će jako bitno dakle, biti za odrediti točan izlazak upaljenog živca. I upravo ću vam sad pokazati kako se sa laserskom metodom zrači naravno upaljeno područje. Ono što ćemo uhvatiti imamo nešto što se zove laserski aplikator. Uključit ćemo ga i ovo što vidite, ova lagana točkica, dakle to su posebno lasersko svjetlo koje ulazi naravno u naše oboljelo područje i nama kasnije rješava ove naše tegobe vezano uz vrat i vratnu kralježnicu. Ova vrsta terapijskih metoda najčešće traje do 3 minute i oni kao takvi se ne rade svaki dan, nego najčešće kroz svaki drugi ili treći dan naravno pokušavamo dakle, riješiti sa ovom metodom vašu upalu.
Dakle, rekli smo, ova zadnja terapijska metoda se naziva laserska metoda. I ono što vam želim zapravo na kraju krajeva reći je da svi vi koji imate tegobe u vratu i vratnoj kralježnici, svoje liječenje želite dakle dati osobama koji su prije svega medicinske struke. Drugo, ove osobe koji su naravno medicinski stručnjaci za ove vrste oboljenja trebaju itekako imati godine iskustva rada sa ovakvim vrstama oboljenja. I bilo bi izuzetno dobro da rade na taj način da posebno individualno rade sa vama i sa vašom vrstom oboljenja i na kraju krajeva, ukoliko je ikako moguće, a to je eksterno bitno, imaju moderne načine liječenja. Dakle, za sve moje pacijente, vi koji sada me slušate, ukoliko imate tegoba u vratu i vratnoj kralježnici i želite si dati šansu za najbolje i najmodernije svjetsko liječenje i mene osobno koji ja preko 20 godina radim sa mojim pacijentima, dogovorite termine ovdje u našem Aura centru. Kontaktirajte nas na naše brojeve telefona u inozemstvu, kontaktirajte nas na naše brojeve telefona naravno u Hrvatskoj, dođite u ordinaciju jer ja evo preko 20 godina tisuće pacijenata godišnje upravo izliječim od ovih vrsta problema u vratu i vratnoj kralježnici. A ukoliko ste naravno prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču i liječenja, rehabilitacije te pravilnog vježbanja za razne bolesti, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. Hvala lijepo što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.